Dan Svete Apolonije, zaštitnice stomatologa i dentalne medicine, s veseljem se dočekuje na radnom mjestu doktorice Silvije Čelić. Ova priznata stručnjakinja primjere osobe kojoj je posao poziv, a taj poziv osjetila je još kao mlada djevojka. Uvijek sam željela pomagati ljudima i taj put je otišao u stomatologiju i zapravo nema veće sreće nego kad ispratite iz svoje ordinacije nekoga ko vam se zahvaljuje, ko je sretan, ko ima krasan osmijeh ili nekoga kome ste pomogli da ga više ne boli i da može u miru prespavati noć. Doktorica Čelić godinama vodi svoju polikliniku s timom od preko 40 eminentnih stručnjaka. Poseban interes joj je kompletna rehabilitacija, a iako ne voli izraz Hollywood smile, u fokusu joj je visoka estetika i potpuna funkcija. Izazov su joj pacijenti koji su izgubili nadu u savršeno lijep i funkcionalan osmijeh. Svaki pacijent zahtijeva jedan poseban individualni pristup. Uz taj odnos sa pacijentima pokušavam od prvog dana graditi jedan onako ljudski, lijepi odnos i ti pacijenti uvijek odu jako zadovoljni. Posao doktorice Čelić još je ljepši jer ga dijeli sa suprugom, profesorom Robertom Čelićem, a odnedavno se timu priključila i njihova kći Gracija. To je jako lijepo i jako sam ponosna na svoju kćer koja sad radi s nama. I to je stvarno super kad imaš priliku nekog mladog učiti, jer zapravo put od studenta stomatologije do jednog završenog doktora nikad ne prestaje. A da je doktorica Čelić uz kolege predana prenošenju bogatog znanja, uvjerili smo se i sami za vrijeme radionice namijenjene učenicima završnih razreda srednje škole. Mi smo na mom radnom mjestu pokušali ostvariti pomoć mladim ljudima i svake godine dovodimo jedan određeni broj mladih ljudi koje onda educiramo i pomažemo im da se uklope u ovaj svijet stomatologije, dentalne asistencije, tehničare mlade uzimamo. Tako da svi ti mladi ljudi koji dođu kod nas dobiju pomoć, dobiju svog mentora. Uz pravo mentorstvo ovi mladi ljudi moći će asistirati u najzahtjevnijim stomatološkim zahvatima kakve svakodnevno izvodi doktorica Silvija Čelić. Svaki dan smo zauzeti, puni izazova, ali to je super. Kad dođem doma umorna navečer i ne mogu više stajati jer sam cijeli dan stajala, sretna sam jer znam šta sam sve napravila tog dana i koliko sam ljudi usrećila.